Dobar dan. Dobrodošli još jednu emisiju prehrane Rejkovića. Danas ću vam pokazati kako napraviti kantu. Ja sam u najnoviji verziji minecraftu 1.7.2. Sljedeći epizod pokažu šta se ima novo u ovoj verziji. Molim vas, sve se ono pokazuje. Evo za to će mi biti potreban kaktus i bilo koji ovako blok, ali ja ću da uzmem posebno. Ja ću uzmem ovaj najnoviji. Ovdje je teo pesak. To je malo i dobro. Ali ću ga ja ovako. Ništa gdje je kaktus, pitan, stavite kaktus, ne, evo preko, evo, ovamo ići kao kanta, samo ovo sve, eto tako, kao kanta, doviđenja.